Ej mali, nemoj bježati. Nemoj bježati, odi mala. Odi. Ovo je stvarno rijedak susret. Ovo je Ženja. Odi, jedi, šta se bojiš? Gledaj kako me gleda. Prekrasni Medo. Isuse, kako je lijepi. Divlji Medo. Gledaj, neće nas... Traži, traži. Napašće me. Kako je Medo lijep. Marko, ako skoči na nas. Boje da ja stojim za... A znaš koliko je daleko od nas? Koliko? 3 metra, 4. Kad krene ovamo, treba... ja sam trebala sjediti na mjestu vozača da potjeram auto. Tu je nešto našao odjest. Išao se vrati. Jede mrave najvjerojatnije. A udaljen sam svega 5 metara od njega. Doviđenja, Medo. Ode on u svoju šumicu.